jedna grupa zadnje godine je ostvarila uvjerljivo najvažniji, najjači rezultat posljednjih par godina. Prvo bi ja naglasio da ciljali smo agresivni snažan rast od prihoda u razvoj kompanije. Zadnje godine smo povećali naše prihode po petini, tako da 20%. To je došao zajedno sa poboljšanjem rezultatima na razini profitabilnosti. Profitabilnost je bio oko 10 puta veći na neto razini nego 2016. Isto vrijeme EBITDA, što je neka mjera što je pratila na naftnu industriju, povećala za 3,2 milijarde kuna, znači oko 50%. Isto vrijeme naš dug prema bankama na zaduženost nastavio pasti, bio na vrlo skoro razine, 50%. Tako da kompanija koja je isto vrijeme nastavila sa značajnim kapitalnim investicijama od 1,4 milijarda kuna zadnje godine, sad ima jake bilance, sad ima mogućnost da pokrene još snažne strateške investicije, što fokusu nama je normalno investicije u Hrvatskoj, na bolje istraživanje i proizvodnje. Isto vrijeme u rafineriji Rijeci, što je neki veliki projekt u pripremi za zadnje godina. Sad dolazi u to faze da nakon da završimo tender, da se tamo za realizaciju, upravo može razmatrati te ponude i odlučiti investicije. Na dvije stvari ja bih spomenuo u vezi Petrokemije. Po prvo da Petrokemija Kutina je vrlo važan i moram reći vrlo korektan i fair partner što se tiče prodaje plina. Isto vrijeme, u zadnjih par godina su akumulirali neke dugove prema nama i dugove jača, što mora se smanjiti. Normalno da ta poslovna kooperacija ide dalje. A druga stvar, financijska stabilnost i generalna stabilnost kompanije. Mi vrlo se suočimo s time, jer prije 9-10 godina smo bili isto u vrlo teškim financijskim položaju. Na kraju uprava, management i dioničari naše su povukli iz te teške situacije. Tako ja smatram da i nadam se da Petrokemija Kutina će izvući sve te situacije i nastavlja biti važan partner. Kao investicija, a kao potencija investicija, ako to je poslovno opravdana, INA prema svojoj logici može to podržati, ali za to vanično ne gledamo kao neki pritisak ili vremenski okvir, što nije naša odgovornost. Naša logika i naša analiza će biti odrađena, ali za sad ne vidimo zašto INA morala bi to pratiti zbog nekih pritiska ili drugih razloga. Rekli ste da dokapitalizacija nije jedina mogućnost prema onome kako vi to vidite, no ostaje li kao zadnja mogućnost, računate li na to kao eventualnu zadnju rezervnu opciju? Mi smo naglasili da normalno kad kompanija ima neki određeni problem sa stabilnošću na tržištu, sa financijama, uvijek ima različite opcije. To ja bih naglasio odgovornost od menadžmenta te kompanije, ne odgovornost od INA i neke treće kompanije. To je vrlo važno naglasiti jer ne bilo dobar odgovor ako rješenje bi došlo iz neke druge kompanije, jer svaka takvo rješenje mora biti dugoročno i stabilno i održivo. Gospodin Aldott, kod vas je jako pohvalno što govorite hrvatski, to se ne sreća jako često. Evo sad smo danas vidjeli da je gospodin Horvat uči hrvatski. Znači li to da računate da ćete dugoročno ostati u Hrvatskoj? To je pitanje za Gabra ili za... Za gospodina Horvata, naravno, može i za vas. A dobro, mislim, svaki menadžment i svaki, recimo, sudionik u menadžmentu, dok taj mandat traje i dok... recimo, može doprinositi za kompaniju, to je logična stvar, doprinosi. I normalno, ja bih rekao da možeš više postići ako razumiješ ne samo kako
ljudi kao razmišljaju nego kako pričaju. Ali gospodin Horvat je tek sad počeo učiti, to je ono zapravo što je zanimljivo. Počeo prije, ali hrvatski nije neki vrlo lak jezik, to znate. A da li Hrvati ovdje uče mađarski? Još pitanje? Na dolasku. Hvala lijepa. Hvala.